Ćao svima i veliki pozdrav od mene. Evo nas u novom gameplayu gdje ćemo igrati, kao što vidite, Android igricu pod nazivom Sword of Xolan, za koju odmah mogu da kažem da je to akcioni retro platformer Android igrica, jako interesantna, pa ako volite platformer retro igrice obavezno ovo instalirajte i isprobajte se naravno u ulozi, mogu da kažemo ga, glavnog lika Xolana, koji će pokušati da uz pomoć svoga mača u svojoj zemlji povrati mir, jer su naravno po ko zna koji put u sličnim igricama zavladale zemljom, mogu da kažem, te tamne sile. Krećemo. I kao što vidite imamo opciju da igramo, da li želimo avanturu ili challenge. Idemo odmah avanturu. Ja sam je vrlo malo igrao, mogu tako da kažem. Kao što vidite 3 nivoa sam prešao. Došao sam do 4. Ova igrica ima 30 jako interesantnih nivoa plus 9 naravno dodatnih. I idemo. Tu je naš glavni lik Xolan. Kao što vidite imamo kontrole lijevo desno. Udarac mačem. Imamo ovdje, mogu da kažem, da gađamo nekim vatrenim kuglama. Imamo naravno skok. Imamo obični skok. Imamo dvostruki skok. Jer vidjet ćete imate veliki broj ovih provalija gdje vam obični skok neće pomoći. I vidite, pritisnemo s ovim vatrenim kuglama da gađamo i brzo, mogu da kažem, ubijemo ovo čudovište iz 2 put. Evo ovaj gađe, moram ovo paziti. Ovdje ima samo 1, ali... Evo, ubio sam ga nekako, ali ostalo mi je samo 1 srce. Nadam se da ću gore ne naći. I mogu da kažem, jako interesantan soundtrack, pravi, mogu da kažem, onaj iz vremena vitezova i... Vidite kakva su čudovišta. Jer igricu zaista krasi, kao što piše u opisu, preko 30 različitih čudovišta. Ovdje moramo dupli skok. Moramo. E, kako me ovaj ubi brže bolje. I mogu da kažem, jedino što bi zamjerio ovoj igrici jeste što nema neke kao checkpointe, jer kao što vidite morate se vraćati na sami početak toga levela, a što nimalo nije zgodno. Valjalo bi da su to odradili. Ajmo. Gdje mi ode srce? A kad želite naravno da siđete s platforme, ovako kad stojite, samo povučete ovako prstom na dolje i on siđe. To sam zaborio da kažem. Što se tiče komandi, dakle još. Cep, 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 cep. Ajmo, 1 skok. Ovu bubu dobijemo. Ali mi ovdje ništa ne znači, jer ova buba nikak je, poene ne donosi, maltene. Jes, jes. E, vidite, morate da spašavate, naravno, svoje sugrađane. Ajde, skoči, ođe sad gore. Jes, jes, ne mogu da skočim. Ali i to će vam biti zadatak. I kao što sam rekao malo prije, što se tiče igrice mi jako smeta ovo što nema tih checkpointa. No, moram sve iz početka da idem kad naravno poginem. Ali šta da se radi. Ako volite ovakve retro platformer Android igrice, sigurno ćete se i s ovom zabaviti. Što ja radim? Ovoga sam ubio. Bravo, majstore. Treba će vam malo vremena da samo naviknete na komande, ali ide to brzo. Moramo gore skočiti. Vidimo gore kakva je situacija, ima liđe kakvo srce. Ali si ružna, bubo. Ovoga zombija s leđa 2 put da crpimo. I kao što vidite, morate malo obratiti pažnju na maltene ove skrivene pećine, jer u njima se nalaze ti vaši sugrađani koje morate da spašavate. Samo nemojte ovako na šiljke da skačete, kao ja što sam sad uradio. I gore na samoj sredini ekrana vidite koliko ste spasili vaša sugrađana. Evo srce, bravo majstore. Srce i... Easy. Čini ti se da je easy. Evo, slobili smo jednu zgodnu djevojčicu. Idemo sad na niže. Još malo hemije smo pokupili. Oooo. Upali smo u baricu. Ne! I eto ljudi, vidjeli ste, znači, na kraju samog levela sam poginuo, ali nema veze, na vama je, znači, da instalirate ovu igricu, lijepo se zabavite, ako volite, naravno, ove akcione retro platformer Android igrice, pravac Google Play Store, u opisu videa imate link, lijepo se zabavite, a mi se, naravno, gledamo uskoro. Ćao!